Možda vezano s drugu temu, evo, očekujemo odluku zambijskog pravosuđa vezanu uz hrvatske građane. Osim toga, i u Hrvatskom saboru se danas raspravlja o zakonu o međunarodnom privatnom pravu, koji se također tiče posvojenja iz trećih država. Kako vam se čini taj prijedlog, imate li možda neke zamjerke? Dakle, ajdemo dvije stvari. Prva stvar, ja mislim da, i apsolutno sam sigurna, da se mi kao država trebamo brinuti za sve svoje građane, pogotovo kad se nalaze u nekim zemljama, kad su tamo, dakle oni su već od početka prosinca, ako se ne varam, tamo, taj uopće stres koji su ti ljudi doživjeli kad su već bili na aerodromu povraćeni, ali tamo postoji četvoro djece koji su hrvatski državljani, za koje imamo različite informacije. Ja ne mislim da trebamo imati točnu informaciju gdje su i što su, ali se o toj djeci treba brinuti, oni su hrvatski državljani, to je prva stvar. I naš interes bi zaista trebao biti da ta jedna ružna priča, ta jedna saga završi. Druga stvar, mi danas imamo prijedlog zakona, to je ono kad odlučite poštivati formu, a ne sadržaj. Taj zakon, odnosno ovo što će danas biti u raspravi, je čista forma bez sadržaja. Bilo bi dobro da se poslušao predsjednik Vrhovnog suda koji je imao nešto na tu temu reći i da se je vodilo računa o tome, i ne možete cijelu stvar provoditi tako da potencijalni posvojitelji, da su oni ti koji imaju cijelu odgovornost, da trebaju skupiti još jedan pečat više, a sve je u redu. Dakle, ako smo već imali ovakvo iskustvo koje je zatočilo naše sugrađane 6 mjeseci u, već skoro i 7. mjesec ide u jednom zatvoru, onda trebamo stvoriti protokol koji će funkcionirati i kojim će sve te neke, nikad sve zamke ne možete riješiti, ali neke od zamke koje smo sad imali zaista riješiti. Imala sam priliku nešto malo više, što nije baš za mene uobičajeno, govorim o tome, ali bila je prilika o jednoj, jedna žena je pričala o tome, sve procedure koje je ona prošla i što je sve morala proći. Ljudi, to su živa bića, to su djeca. Djeca koju ja doživljavam da su oni dobili prilike za jedan drugi život. I to tako, jedan bolji život. I to tako treba shvatiti i ne možete njih maknuti samo na papir i na tome da treba jedan zeleni pečat više. Evo, hvala.